Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo napraviti jednu kratku analizu o tome događa li se uvod u novu recesiju, u novu financijsku krizu koja bi mogla nastupiti krajem ove ili početkom iduće godine, kako brojni analitičari najavljuju. Razlog svemu tome je evo pad koji se dogodio prijašnjih dana. Standard & Poor's 500 je pao, evo sad ćemo točno pokazati za koliko, dakle za 6,5% u svega nekoliko dana. Razlog tome je zapravo u tome što je Trump rekao da će staviti 10% carine na preostalih 300 milijardi kineske robe od 1.9. što je dakle uvod u pojačavanje trgovinskog rata koji je već počeo, budući da je Trump već uveo carinu na kinesku robu, zbog čega nastaje nesigurnost na tržištu. I upravo iz tog razloga je i došao taj toliki pad odjednom u tako kratkom vremenu. Evo, tržište se malo i oporavilo jučer za nekakvih 1-1,5%. Ali sve u svemu nesigurnost na tržištu je velika. I upravo iz tog razloga brojni analitičari smatraju da ako se nastavi ovakva politika, recesija definitivno dolazi. Zašto govorim o Americi i Kini i kakve to veze ima sa ostatkom svijeta, sa Europom, sa Hrvatskom, sa BiH, sa Slovenijom, Srbijom? Pa mi smo svi direktno povezani na američko gospodarstvo. Primjerice, ako je njemačko gospodarstvo velikim dijelom vezano na američko, a američko gospodarstvo padne, tako će i njemačko gospodarstvo pasti. A ako smo mi vezani za njemačko gospodarstvo u velikoj mjeri, i mi ćemo pasti i tako dalje. Znači, cijeli jedan lančani splet događaja kreće od najvećeg gospodarstva na svijetu, a to je SAD. Evo, imamo ovdje jedan zanimljiv graf koji potvrđuje tu tvrdnju da mi sami ne utječemo ni na šta. Evo, Hrvatska, Slovenija i Srbija, ovdje vidite graf kako se kretao BDP po stanovniku, doslovno identično. Grafovi se podudaraju, prate se, na jednakom dijelu imaju vrhunac, na istom dijelu imaju dno, pa onda opet rast, pa pad, pa rast, pa pad. Dakle, apsolutno se prate identično. Sigurno ne mislite da su premijeri sve te tri države vodili identičnu politiku, doslovno identične mjere. Nisu. To zapravo više znači da se nije radilo apsolutno ništa, nego smo po inerciji išli onako kako su rasli naši trgovinski partneri, tako smo rasli i mi. Ništa se na ekonomskom planu ni u jednoj od ove tri zemlje zapravo nije napravilo. Evo, ovaj jednostavan graf vam sve govori. Također, evo, Trump je optužio Kinu da manipuliraju sa svojom valutom, budući da su Kinezi odmah napravili, ajmo reći, osvetu, tako što su utjecali, dakle, na vrijednost svog juana. I evo, na najnižoj razini je od početka krize 2008-2009. godine. Naravno, evo, oni gledaju načine na koje se oni mogu spasiti, osvetiti Amerikancima i zapravo si otvoriti neka druga tržišta. Ovo je jedan od tih načina. Idemo se sad malo vratiti na neke druge podatke u Americi, u SAD-u. Jedan od podataka koji je trenutno iznimno pozitivan
je broj privatnih, dakle, privatnih kuća, stanova, koliko ih koliko ih ima, koliko iznosi rast i možemo vidjeti evo od krize 2009. da je taj broj cijelo vrijeme u porastu. Tu se dogodilo evo nekakvo, hajmo reći, slabljenje, stagnacija, ali još uvijek nije ništa dramatično. Postoji evo indikator da više ne ide prema gore kao što je išlo ovdje, nego ide ravno, znači čak malo i pad ovdje, ali još uvijek ne znamo ništa. Prerano je za davanje bilo kakvih zaključaka, isto kao i industrijska proizvodnja. Nakon krize ona je bila tu na nekim niskim razinama, rast pa pad pa rast, evo od 2017. veliki rast, pa je onda krajem 2018. početkom ove godine bio pad, evo mali oporavak. Još uvijek to nisu nikakve dramatične brojke. S druge strane, ono što je, ajmo reći, dramatično je jedan drugi pokazatelj koji je do sada predvidio prošlih 7 recesija, zove se inverted yield curve, odnosno to je fenomen kod kojeg se događa to da je prinos na obveznice, na kratkoročne obveznice veći od prinosa na dugoročne obveznice. Šta to znači? Znači da vam je sigurniji novac ako ga uložite na 10 godina u državne obveznice SAD-a nego ako ga uložite na godinu dana, dakle na mjesec dana. To je zapravo jedan pokazatelj koji govori da je recesija moguće blizu, ali opet ne mora ništa značiti. To je razlog zbog kojeg je to nastalo je ta nesigurnost u vođenju ekonomske politike koja je došla pojavom Trumpa i njegovim odnosom prema ostalim trgovinskim partnerima, najviše prema Kini, pa i prema Europskoj uniji i tako dalje. Dakle, on sve želi preseliti nazad u SAD, ne želi imati toliko veze sa globalnim gospodarstvom, iako mora, ne može živjeti samo od svog gospodarstva. Ali evo, vidimo da je prinos na američku obveznicu od jednog mjeseca 2,07%. A obveznica na 10 godina ima prinos 1,75%. To je jednostavno pokazatelj koji govori da je recesija moguće blizu, ali opet ne mora značiti. Dosta su isprepleteni razlozi i za i protiv recesije, hoće li doći, neće li doći. Ono što se svi definitivno možemo složiti je da postoji velika nesigurnost na tržištu. Ovo je najbolji primjer toga. U par dana 6,5% pad. Vidjet ćemo kako će se to dalje razviti. Za sada izgleda da je došlo do nekakvog primirja, ali ne zna se još uvijek. Moći ćemo dati tek neke prave rezultate, prave pokazatelje za nekih pola godine kada dođu novi podaci o BDP-u SAD-a koji je doduše za zadnje objavljene podatke premašio je očekivanja i opet govori da se za sada ide u dobrom smjeru. I upravo iz tog razloga je Fed, odnosno Američka centralna banka, spustila kamatnu stopu po prvi puta nakon recesije za 0,25%. To su napravili zato da bi održali sadašnji rast. Evo, sada ćemo vidjeti. Samo malo. Evo ga.
ovo je dakle od recesije koja je bila u ovom sivom području. Kamata je zapravo bila 0% i tu su 2016. počeli podizati kamatnu stopu. I sada da bi nastavili rast gospodarstva kakav postoji, kako bi ga podržali, kako bi zapravo osigurali da ne dođemo u recesiju, oni su evo spustili sa 2,40% na nekakvih 2,15-14%. Radi se o 0,25% koliko su snizili kamatnu stopu. Predviđanja su da će kamata biti snižena i još jednom, možda i dva put. S jedne strane je to dobra stvar jer podržavaju rast, ali opet, s druge strane, kada god se događao pad kamata, dogodila se i recesija. Evo vidite i prošli puta, 2007. godine, kada je kamata bila oko 5%, oni su je tu od sredine 2007. lagano počeli smanjivati, ali nije pomoglo. Recesija se jednostavno dogodila, i evo od onda je kamata bila praktički 0%. Sada se opet smanjuje, vidjet ćemo. Ja bih rekao da sam neutralan, ne želim reći ni da će doći recesija, ni da neće. Za sada još nemamo dovoljno informacija, imamo miješano, da, ne, hoće, neće. Jedan pokazatelj kaže da hoće, drugi da recesija nije ni približno tu. Vidjet ćemo. Evo, toliko od mene u ovom videu i vidimo se u idućem.